rasta BDP-a, dakle vidjeli smo na vladi podizanje prognoza BDP-a na 2,2, inflacija spuštena na 6,6, a pitam vas naravno sve u svijetu jučerašnje rasprave u Saboru o izvješćima HNB-a, vidjeli smo da je upravo inflacija goruća tema. Inflacija je zaista goruća tema. Jučer smo imali prilike, dakle, vidjeti, bilo je izvješće HNB-a, gdje je nama naš guverner onako dosta lagodno rekao da prilike cvjeta cvijeće i da to što mi upozoravamo, da smo mi zapravo upozoravamo i smo zločesti, a ne vidimo stvarno stanje. Znate ono njegovu poruku da ljudi kupuju u trgovačkim centrima gdje je nešto jeftinije. Ja sam ga tad pitala i vezano uz cijene nekretnina, jer zaista u Hrvatskoj bojim se da više nitko neće moći kupiti nekretninu. To jednako tako u kontekstu ministra Banožića je moje pitanje bilo, dakle nije bilo političko u ovom dijelu, ali je bilo koji je utjecaj tog nesretnog zakona koji je bio donešen o subvencijama na cijenu nekretnina. Svi ima veze. Sve vam je domino i vezane posude. Ono što će se cijelo vrijeme, ta 24. godina će biti ona zanimljiva godina izbora i pokušavat će se pokazivati jedna slika, ali on, dođe vam ko u onom vicu, da li vi više vjerujete svojim očima ili nečim riječima. Građani, nažalost, više vjeruju svojim očima. Vidi se poskupljenje koje je bilo. Poskupljenje su s dvije osnove. Jedna osnova su, dakle, prehrambeni proizvodi, a druga osnova su usluge.